Predstavljamo kandidate u izborima, u lokalnim izborima koji će se održati 18. svibnja, kandidate za župana Ličko-senjske županije. Jedno dobro poznato političko ime Ante Franić. Gospodine Franiću, dobar vam dan i dobro nam došli. Hvala na pozivu i nadam se da ste zadovoljni sa mojim odzivom. Naravno, hvala vam. Drago nam je porazgovarati o ovome što vi planirate. Ako mogu tako reći, predstaviti, nećemo koristiti riječ obećavati biračima, možda je to pomalo pase riječ, ali političari vole nekad nešto i obećati. Vi ste dakle kandidat za župana, rekao sam dobro poznato ime, ali ajmo ukratko još jednom ljude postaviti kroz jednu kratku biografiju i odmah tko vas podržava. Pa dakle ovako, ja sam politički poznat u proteklih 20 godina. Dakle, i nije mi ovo i ni prva kandidatura za župana Ličko-senjske županije. Istina je da sam protekli mandat se malo bio povukao, smisao po mog povlačenja nije bio političko pacificiranje, nego je smisao bio zbog poremećaja unutar političkog sustava Ličko-senjske županije, jednostavno da se neke stvari preslože same od sebe i da se izgladi situacija, ono što bi se reklo politički, da se krene onda u razmišljanje i promišljanje o ozbiljnim političkim promjenama u Ličko-senjskoj županiji. Kandidat se ispred HSLS-a? HSLS-a, da, i Pravedne Hrvatske, s tim da, evo, ovim putem bi pozvao i sve ostale slobodne političke opcije koje smatraju da su lici potrebne promjene da nam se pridruže. Je li se ovo što ste spomenuli, ta politička situacija smirila, iskristalizirala ili se još više u ovih nekoliko godina zakomplicirala? Gledajte, u osnovi ja smatram da je došlo do destrukcije, kompletne destrukcije političke scene u Ličko-senjskoj županiji. Jer ovo sve što je trenutno na političkoj sceni Ličko-senjske županije, to su u biti frakcije HDZ-a koji su u međusobnim obračunima. I nijedna od tih opcija, makar i ja, ne vidim kao grupu ljudi koji su spremni kreirati nove politike u skladu sa, da kažem, 21. stoljećem, odnosno sa izazovima Republike Hrvatske, tako i Ličko-senjske županije, ulaskom u Europsku uniju. Znači, modeli su nam ostali isti, modeli su slični, preuzmimo vlast, imamo raspodjelu sredstava financijski koji jesu i nekakvim sitnim političkim interesima kontrolirajmo birače da bi opstali na vlasti. Politika nema. Mislim, kao dokaz toga je i sama činjenica da je poruka većine tih opcija, pa na kraju krajeva reću i našeg župana, trenutno aktualnog župana Petrija, je podrška Vlade Republike Hrvatske je vrlo bitna za opstojnost Ličko-senjske županije, ne obrnuto. Znači, ako se ne može kreirati u Ličko-senjskoj županiji politika koja će se nametnuti državnoj politici, Lika će propasti. Lika će propasti. To je jednostavno neumoljivo. Podatak tome je i činjenica da se u Ličko-senjskoj županiji ne razmišlja o demografiji. To svi znamo, jer nemamo nekakve javne programe, makar ako ništa drugo. A s druge strane, pazite, Ličko-senjska županija je sad na 42.000 stanovnika službeno. 42.000 stanovnika službeno, minimalno 5 do 6 tisuća ljudi se vodi da ovdje živi, to su ljudi koji žive vani, ili ovaj srpski dio biračkog tijela ili stanovništva nekadašnje koji se vodi kod nas na popisu, on u biti tu ne postoje, mi nemamo više od 35.000 ljudi. Imamo 40% stanovništva starijeg od 60 godina. Od tih 30, kad izuzmemo djecu, mi imamo nekakav potencijal, kadrovski potencijal ljudi koji bi trebali donesti promjene u Lici, možda nekih 15.000 ljudi, a opet spominjem ono što sam govorio prije 10 godina, gotovo 8 do 9.000 ljudi je vezano na državnu i na javnu upravu. Pardon. Što je dokaz da mi imamo ozbiljan demografski problem, da bi uopće mogli kreirati kvalitetnu gospodarsku sliku Ličko-senjske županije i kvalitetan gospodarski pomak. Evo, kad ste spomenuli gospodarstvo, mi ćemo nekako ova predstavljanja imati kroz te segmente. Gospodarstvo generalno znamo da je Ličko-senjska županija uvjerljivo najveća u Hrvatskoj, a spomenuli ste i ovaj problem najrjeđe naseljena. Kakav je gospodarski trenutak Ličko-senjske županije i kako ga promijeniti na bolje? Pa znači, on je loš. Sama činjenica koliki broj ljudi imamo zaposleni u gospodarstvu, da je to svega par tisuća ljudi i uglavnom je 5 do 6 tisuća ljudi, odnosno, i uglavnom je vezan na sustav uslužnih djelatnosti, dakle turizam i ugostiteljstvo.
u onom proizvodnom potencijalu koji se nama nameće kao nekakvo rješenje, ja sam uvijek bio protiv njega jer smatram da je to zaostatak iz socijalizma, neke uravnilovke gdje, ne znam, svaki čovjek mora biti zaposlen od 7 do 3 biti na radnom mjestu i onda popodne još nešto popodne raditi u nekim tvornicama. To je vrijeme prošlo. Ali ono što je problem je i kadrovska struktura, jer u ovakvim okolnostima u Ličko-senjskoj županiji je nemoguće pokrenuti ozbiljnu gospodarsku sliku. Ono što je Lici ostalo su ostale dvije stvari. To je poljoprivreda prioritetno. Zašto? Zato što mi smo na površini 10% Republike Hrvatske. Ali ono što se radi kao greška u komunikaciji poljoprivrednoj, odnosno u poljoprivrednim politikama Ličko-senjske županije je činjenica da je 60% prostora zaštićeno nekakvim oblicima zaštite. I ono što ja guram kroz svoje poslove i projekte na kojima radim na 3 do 4 projekta nacionalne razine, je jednostavno da se Lika proglasi ekološkim područjem. Ako Liku uspijemo stabilizirati kao ekološko područje, toga trenutka ćemo riješiti još jedan veliki problem, a od tog kojega svi sada bježe, naročito je to aktualno u proteklih 60-90 dana, koliko se već to događa, da smo mi postali europsko smetlište. A ekološka proizvodnja ili proizvodnja hrane i smeće ne idu zajedno. Prema tome, teze o problemu Ličko-senjske županije i poljoprivrede Ličko-senjske županije su vezani kroz poljoprivrednu proizvodnju. Drugi element uz zaštitu prostora kroz posebne oblike, dakle parkove prirode, nacionalne parkove ili Naturu 2000, je problem poljoprivrednog zemljišta. Dakle, većina jedinica lokalne samouprave nije podijelila poljoprivredno zemljište u vlasništvu Republike Hrvatske poljoprivrednicima. A poljoprivredna proizvodnja se ne može obavljati nego na poljoprivrednom zemljištu. I to su dva osnovna kriterija koji su u ovome trenutku problem i za poljoprivrednika, ali i gospodarski razvoj. Obzirom na našu strukturu, starosnu dob i, da kažem, obrazovnu strukturu, jedini izazov za Liku u ovom trenutku je pokretanje poljoprivrede na jednim platformama koje su potpuno drugačije, a to je da se Lika prepozna kao gastronomsko područje u Republici Hrvatskoj. Znači, Lika je poznata kao regija stoljećima u Hrvatskoj, ali Lika po ničem drugom nije prepoznatljiva. Pazite, trenutno je broj stanovnika na kilometru kvadratnom, po kilometru kvadratnom 6,6 stanovnika. Sibir ima 6 stanovnika, koji se smatra da je prostor na kojem niko ne živi. Razumijete? Onda znate kakvoj smo mi gospodarskoj situaciji. I u sve to skupa ne možemo smisliti program, kvalitetan program razvoja poljoprivrede. A maštamo o razvoju gospodarstva. Poljoprivreda vam vuče, ako bi se taj gastronomski, taj pristup koji ja u prvom redu zagovaram, primijenio, on vam vuče i ruralni turizam. Ali u ruralnom turizmu gost ne očekuje što je more, da će se on kupati sunčati. Njemu se treba dati sadržaje posjeta nekakvih kulturnih ili prirodnih vrijednosti i kvalitetna hrana. Kvalitetna hrana mora biti sa područja Like. Evo, to je otprilike u tom promatranju o nekakvom brzom ekonomskom i gospodarskom razvoju. Ono što je bitno i koji je razlog zašto oni nas spriječavaju u podjeli zemljišta i svega ostalog je vrlo interesni, jaki lobi, naročito energetskog sektora. Jer nije to problem samo Like, to je problem gotovo cijeloga krša. Vidite da smo mi postali nekakav poligon testni za obnovljive izvore energije. I da svaki poduzetnik za kojeg mi ne znamo ni tko je ni što je, dobiva ogromni prostor, najčešće poljoprivrednog zemljišta, na kojem se onda grade solarne elektrane, vjetroelektrane i što sve ne znam, ali uglavnom se nama smanjuje prostor na kojem mi možemo kao domicilno stanovništvo ostvarivati nekakav prihod, a dolaze nam firme za koje ne znam ko su vlasnici. I to je temeljni problem u Ličko-senjskoj županiji. Vrijeme nam brzo prolazi, dotaknuli smo se poljoprivrede. Već godinama se govori da je temelj razvoja Like turizam, poljoprivreda i šumarstvo. To tako i dalje stoji očito, ali ne razvija se.
Gledajte, ono je tako, zato što je to jedini resurs koji mi posjedujemo. Govorim, osim ovoga plavoga dijela Ličko-senjske županije, govorim pomorski pojas dole pod Velebitskog kanala i Novalja, da ne isključimo njih. Ali i oni nisu dovoljno razvijeni zbog toga što mi strateški nismo sebe pozicionirali kao Ličko-senjska županija u kreiranju politika što želi Ličko-senjska županija. Ne može se više vjerovati da ćemo mi dugoročno kroz državu dobivati nekakve decentralizirane funkcije ili nekakve, ne znam, dodatne novce od kojih će se, ne znam, svi raditi u javnom sektoru i svi ćemo dobivati nekakvu plaću prvoga i od toga živjeti. Danas je došlo vrijeme da u Ličko-senjskoj županiji je problem i u javnom sektoru popuniti radna mjesta koliko smo deficitarni sa kadrovima. A kamoli da razvijemo privatni sektor i bez kvalitetnih politika u koje će se ulagati da se razvije Ličko-senjska županija sa novim projektima. A projekti novi mogu biti osmišljeni isključivo unutar Ličko-senjske županije sa domicilnim ljudima koji imaju drugčiji odnos prema ovom prostoru. U protivnom smo mi već rasprodani. Znači, netko će doći, preuzeti cijeli prostor i mi nismo sposobni upravljati prostorom. I to je ono što ja cijelo vrijeme pokušavam objasniti, da se politika Ličko-senjske županije mora kreirati u Ličko-senjskoj županiji, ne u Zagrebu, bez obzira ko je na vlasti. A onoga trenutka u današnje vrijeme ko je sposoban projicirati projekte i dostaviti, vlada ih neće odbiti, nijedna vlada ih neće odbiti. Jer je i vladi lakše raditi u trenutku kad mi imamo vizije i ciljeve jasno definirane koje ćemo dostaviti prema Zagrebu. Evo, to je otprilike nekakav dio. Vi znate, recimo, moram ga ispomenuti, famozni naš centar za brdsko-planinsku poljoprivredu, to je otprilike ideja koja je došla od nas, iz našeg poljoprivrednog sektora. Meni je žao da Petri nikad ne spomene našu udrugu uzgajivača buše, jer mi smo partneri na projektu. Projekt je naš. I mi smo ga dali u biti Ličko-senjskoj županiji. Plan je bio da će 2025. krenuti u realizaciju. Mi još nismo riješili imovinsko-pravne odnose zemlje. Zbog sporosti sustava i neučinkovitosti sustava. Da je po planu sve skupa rađeno, sad bi već bilo zakopane ono što se kaže, oni bi mogli pred izbore bacati kamenje temeljce i prikazivati otprilike osigurana sredstva. Tako je bilo osmišljeno. Međutim, to je temeljni projekt koji je trebao razvijati Ličko-senjsku županiju. I još jedna stvar koja je bitna, a opet se moramo vezati na mene, da sam povezao Zagrebačko sveučilište sa Ličko-senjskom županijom, ne fakultet agronomski ili veterinarski ili prehrambeno-biotehnološki, nego cijeli sveučilište u Zagrebu. Gdje su ljudi objeručki prihvatili činjenicu pomoći Lici sa strukom koju oni imaju. Znači, oni imaju institute, imaju znanost, imaju ljude koji su sposobni. Da nam besplatno dadu svoje znanje za pomoć razvoja Ličko-senjske županije. 4 godine ih nismo ni pozvali. Županija ih nije pozvala 4 godine. Nešto što ste spomenuli, moram vas pitati, evo govorimo o resursima, o čistoj prirodi, onda nam se dogodi ovo što nam se dogodilo u Gospiću, događa nam se i na području Senja, to je zbrinjavanje, ako možemo tako reći, smeća i onda naši resursi gube na vrijednosti. Kako se može to dogoditi uopće? Pa može, to se može vrlo lako dogoditi, to vam je politička neuprava. Razumijete, jer ja sam to već isticao. Dakle, mi ljudi koji živimo u Ličko-senjskoj županiji imamo i ekološku osviještenost prema prostoru u kojem živimo. Nekakve firme koje se nama guraju pod nekakav, kako bi to se uopće izrazio, dakle, kroz nekakvu uspješnu razvoj industrijske projekata koji će se razvijati na području Ličko-senjske županije, većina ih se pokazala kao neuspješnima. I tako se i ovdje dogodila situacija. Došle su firme gdje su ljudi obmanjivali nešto, 4 godine nitko ništa nije radio, mi imamo cijeli sustav zakonske regulative od ministarstva, od, državnog inspektorata, od sustava lokalne kontrole, na kraju krajeva inspekcija raznoraznih i lokalnih, komunalnih službi i svega ostalog. Dokumenti su izdavani u Ličko-senjskoj županiji i da 4 godine neko uspije voziti tisuće i tisuće kamiona ili stotine i stotine kamiona, mi ne možemo dobiti informaciju ni kolika je količina to otpada, a da ljudi koji su obnašali funkciju vlasti u to vrijeme kažu da oni jednostavno ne znaju kako se to dogodilo. Mislim, što je zaključak? Pa ljudi, maknite se ako ne znate. Ajmo probati promijeniti malo vlast, pa će možda doći ljudi koji znaju. Jer, razumijete, ako možete svakome našem građaninu u svakom trenutku odrediti koliko kuna je poreza dužan,
Na kraju krajeva koliko je gume vozio na autu, jesu ćelave ili nisu, a vam prođe par tisuća kamiona i ne znate kako su ti kamioni došli, što su vozili, kud su istovarili. Jednostavno je nemoguće da se to nije znalo. Mislim da to puno veći problem organizirane mafije, koja hodočasti ovim područjem iz duže vremena. Zašto nju lokalne politike i nacionalne politike kriju? To će biti, vjerujem, i pitanje u ove kampanje. Uglavnom, ekologija se postavlja kao temeljna tema ovih lokalnih izbora, ne samo kod nas, nego u cijeloj Republici Hrvatskoj. Kakvu političku borbu očekujete 18. svibnja? I do 18. svibnja? Do 18. svibnja. A gledajte, ja bih volio kad bi se to malo zahuktalo, da mi budemo malo grublji, pa da se ono što bi Ličani rekli malo ponosamo, da se malo raspravimo, da napravimo 2-3 sučeljavanja, pretpostavljam i vi kao studio, da bi vam bilo dobro da napravite sučeljavanje, pa da se na jednom mjestu nađu kandidati i da porazgovaramo o problemima Ličko-senjske županije. Nažalost, iako i svaki po svom iskustvu očekujem da će to biti jednostavno neutralizacija uopće političkog djelovanja, tako da se zadrži postojeće stanje. Evo, ja ću pokušati koliko budem mogao podići tu svoju nekakvu retoriku i biračima pojasniti što su u stvari temeljni problemi, kao što sam i danas rekao. I opet ponavljam, ne mogu sam. Očekujem i od vas medija da ćete pojačati malo aktivnost na tome području, a isto tako očekujem i od protukandidata da ćemo se sukobiti sa idejama, a ne po političkoj podobnosti. Jasno. I za sve to trebaju birači, pa evo gospodine Franjiću, za kraj neka poruka vaša biračima. Pa evo, poruka biračima je vrlo jednostavna. Dakle, ljudi, svi oni koji misle da u Ličko-senjskoj županiji je dobro, neka nastave onako kako su i do sada bili. Oni koji mi smatraju da su potrebne promjene, neka pokušaju razmišljati o drugim kandidatima. Ne govorimo o političkim opcijama, jer u biti kod nas u osnovi neke bitne političke opcije ne postoje, nego trebalo bi se suočiti sa projektima i sa ljudima koji imaju volju i želju raditi za ovaj kraj i na kraju krajeva koji su se ozbiljno posvetili, koji mogu posvetiti svoje vrijeme razvoju Ličko-senjske županije. Hvala na gostovanju i uspjeh na izborima. Hvala vama.